Sredinom lipnja održan je tradicionalni dan polja strnih žitarica BC instituta u Rugvici. Poljoprivrednici, uvaženi članovi akademske zajednice, poslovni partneri i predstavnici medija okupili su se na poziv naše najznačajnije oplemenjivačke kuće, koja uskoro slavi 125 godina od osnutka, i željno su dočekali popuštanje epidemioloških mjera kako bi se napokon sastali i družili u većem broju, ali i saznali koji su noviteti u širokom asortimanu strnih žitarica BC instituta. Sve sudionike Dana polja pozdravio je predsjednik uprave BC instituta dr. Ivica Ikić, koji je naglasio da nije bilo lako organizirati normalno funkcioniranje u pandemijskim uvjetima, no u BC-u su zadovoljni prodajnim rezultatima i izvozom koji je povećan za 20%. Kakva su očekivanja uoči ovogodišnje žetve, rekao nam je dr. Ikić. Trenutno stanje ozimih usjeva u Republici Hrvatskoj je jako dobro. Mislim da svi možemo biti zadovoljni kako usjevi izgledaju i možemo očekivati jednu dobru žetvu. Naravno, ima još do žetve dosta vremena i svjedoci smo da će se u sljedećih nekoliko dana temperature dosta povisiti i skočiti, ali nadam se da ni te temperature, eventualno ti malo stresovi, neće utjecati i da možemo očekivati jedne dobre rezultate. Pročelnik Ureda za poljoprivredu Zagrebačke županije Josip Kraljičković izrazio je ponos što se BC institut nalazi baš u Zagrebačkoj županiji. Također istaknuo je kako se trenutno završava dokumentacija za izradu javnog sustava navodnjavanja u Rugvici. Tim će se sustavom omogućiti navodnjavanje oko 2000 hektara poljoprivrednih površina, među ostalima i površine BC instituta. Jelena Đugum iz Ministarstva poljoprivrede istaknula da se hrvatsko sjeme može ravnopravno nositi kvalitetom sa svim stranim oplemenjivačkim kućama, međutim ne proizvodi se dostatnim količinama, stoga će Ministarstvo poljoprivrede kroz razne potpore i zakonska rješenja nastojati osnažiti sjemenarsku proizvodnju u Hrvatskoj. Proizvođače ipak najviše zanima hoće li moći zaraditi na pšenice i ove godine. Ono što je također bitno za poljoprivredne proizvođače, cijena pšenice je dosta interesantna. Vjerujem da će takva ostati do žetve, tako da u konačnici mislim da će poljoprivredni proizvođači biti dosta zadovoljni ukoliko uspiju ostvariti, a trebali bi dobre urode sa nekakvom dobrom cijenom, znači da se može očekivati nekakav dobra zarada, dobar profit u toj proizvodnji, što će naravno onda stvoriti pretpostavke za jesen da bude i velika potražnja za sjemenom, odnosno za sjetvom, prije svega pšenice, ali naravno ostalih kultura, jer evo svjedoci smo da posljednjih nekoliko godina ponovo se mijenja taj trend, odnosno sve više se sije pšenice i ostalih strnih žitarica. Predstojnik Zavoda za strne žitarice BC instituta Marko Maričević predstavio je strne žitarice na pokusnom polju BC instituta. BC Anica i BC Obsesija okosnice su sortimenta pšenice BC instituta, a od novih sorti predstavljene su BC Senzacija, BC Vlatka i BC Premija. Nakon pšenice, proizvođači su se uvjerili u kvalitetu BC sorata tritikale ili pšenoraži. Uz BC Goran, najzastupljeniji tritikale, predstavljene su i nove dvije sorte, BC Trink i BC Zmaj. Također su predstavljene i šestoredne i dvoredne sorte stočnog ječma za obitelj tepira. No, što o BC-ovim sortama i hibridima misle proizvođači? Dobar dan, ja sam Josip Spurić iz Barilovića, okolica Karlovca. Sa BC institutom surađujemo dugi niz godina. Moj pradjed, djed, otac i ja. Sa BC institutom smo zadovoljni i ostvarujemo vrhunske rezultate u pokusima. Sijemo pokuse BC strnih žitarica, BC kukuruza. Ostvarili smo rekordne rezultate na BC kukuruzu i BC strnim žitaricama. BC kukuruz smo ostvarili prošle godine 20 tona 700 kg, a BC strne žitarice 11 tona 800 kg po hektaru suhog zrna. Zahvaljujem se svima radnicima, suradnicima iz BC instituta i sa njima mislimo nastaviti suradnju dugi niz godina. Nakon predstavljanja sorata na pokusnom polju, domaćini su organizirali ručak na kojem je nastavljeno ugodno druženje.